Daniel Subašić vratio se u Hajduk i potpisao dvogodišnji ugovor. Bivši vratar hrvatske reprezentacije odmah je otkrio prve dojmove za Hajdukovu internetsku stranicu. Ne znam kako vam opisati osjećaj, možda čak i bolji nego kad sam prvi put došao. Drago mi je što sam imao tu čast da se vratim u Hajduk jer vraćam se kući. Sve znam, ali nije sve isto. Hajduk se mijenja, puno je pozitive. Na toj pozitivi ćemo raditi svi skupa. Imao sam tu dosta nastupa, imao sam u Monaku poduži staž, vidio svašta i prošao svašta u karijeri. Tu sam uvijek da pomognem, da dam savjet i meni su pomagali sa savjetima. Naravno da ćemo pomoći, svi mi koji smo unutra moramo djelovati kao obitelj, kao jedno. Svatko svoj ego mora staviti po strani i ići prema tome da Hajduk raste i bude ono što je. Znam nekoliko igrača, stvorila se pozitiva oko Hajduka s Livajom, Kalinićem, Krovinovićem i mladima kao što su Bijuk i Ljubičić, da bude neka mješavina starijih i mladih. Na tome se može puno napraviti, ekipa je dobra, ali treba vremena. Subašić cijelu prošlu sezonu nije imao klub, nakon što mu je 2020. istekao ugovor s Monakom u kojem je proveo čak 8 godina. Kaže, bio sam u Zadru, trenirao sa svojim Zadrom, a uz to sam i individualno radio. Zaželio sam se nogometa i adrenalina. Fali ti to, a adrenalina na poljudu nikad ne fali. Vratio sam se kući na pravo mjesto. Za kraj svojeg intervjua poručio je da se nada trofeju koji žele svi navijači Hajduka. Trofej prvaka Hrvatske. Kaže, svi želimo trofeje. Uvijek kažem, u Dalmaciji imaš dvije religije, Hajduk i košarkaški klub Zadar. Neka bude i treća s vaterpolom u Dubrovniku. Ja sam s Hajdukom osvojio kup, možda nije puno, ali ja kući imam tu medalju. Volio bih probati osvojiti još nešto što želimo svi, a zna se što je to. Hajdukov sportski direktor Nikoličius iskomentirao je Subašićev potpis ovim riječima. S Danielom smo dobili iskusnog vratara, našeg nekadašnjeg igrača i kapetana, koji će biti uzor našim mladim igračima, ali velika podrška iskusnijima. Josip Posavec se ozlijedio i na njega nećemo moći računati sljedeća 3 mjeseca. Odmah smo reagirali i doveli vratara koji će svojim bogatim iskustvom te izraženim pobjedničkim mentalitetom imati veliki utjecaj na slačionicu te odličan izbor za drugog vratara. Subašić je cijelu svoju karijeru branio na najvišoj nogometnoj razini, predstavlja igrački autoritet, a imat će nemjerljiv utjecaj na razvoj naših mladih vratara. I to je otprilike sve ono što ste i sami mogli pročitati u medijima o ovom zadnjem transferu Hajduka, dakle potpisivanju Subašića, a ja sam već dobio hrpu pitanja u inboxe što misliš o ovom potezu Hajdukove uprave, pa možete mu pročitati i na društvenim mrežama komentare da još samo fale Šurjak i Vujović, jer kao nema smisla da je Hajduk uzeo Subašića pošto ima 36 godina, na njemu kao neće moći ništa zaraditi, neće ga moći ni prodati, što jest logično. Međutim, ja se ne bi baš složio sa time da je ovo promašaj Hajdukove uprave, jer prije svega ovo je odličan marketinški potez i nešto o čemu smo pričali u prošlom Q&A-u kada sam odgovarao na pitanje što misliš, da li će se, ne znam, Perišić vratiti u Hajduk, zašto se naši reprezentativci tako rijetko vraćaju u HNL, a usput sam naglasio da je to ogromna šteta što se jako mali broj igrača odluči završiti svoju karijeru tamo gdje su praktički i počeli, jer igranjem u Europi stekli su ogromno iskustvo koje bi onda u tim zadnjim godinama svoje karijere mogli prenijeti na ove mlađe, a to vam je i sam Nikoličius izjavio, da će Subašić imati nemjerljiv utjecaj na razvoj Hajdukovih mladih vratara. I tu se u potpunosti slažem, plus na sve to ako razmišljamo marketinški, a moramo razmišljati, definitivno će se prodati popriličan broj dresova sa Subašićevim imenom i jedinicom na njemu i pretpostavljam da Subašić nije zahtijevao veliku plaću, to će biti nešto onako, ajmo to nazvati simbolično, u suprotnom Hajduk si to ne bi mogao ni priuštiti. I samom prodajom dresova vjerujem da će se poprilično isplatiti dovođenje bivšeg hrvatskog reprezentativca. A sad, koliko će on stvarno dobivati prilike u nastupima za Hajduk u prvoj HNL ili u kupu, to je onako dosta teško prognozirati. U svakom slučaju, uprava Hajduka ili
Sportski direktor Hajduka Nikoličius zajedno sa vjerovatno Gustafsonom procijenio je da je ozljeda Josipa Posavca koji će izbivati 3 mjeseca sa terena velik uteg za ambicije Hajduka ove sezone, to jest da se ne može ostati samo na Lovri Kaliniću i mladom 17-godišnjem Toniju Siliću, pa iz te strane možemo zaključiti da je ovaj potez u potpunosti opravdan. E sad, u kakvoj je zapravo formi Subašić, mislim da je jako teško o tome išta pričati, znači radio je individualno sa trenerima, trenirao je u Zadru, a najbolje ćemo se sami moći uvjeriti 9. listopada ili 9.10. kada će Hajduk i Zadar u, vjerujem, reprezentativnoj stanci odigrati prijateljsku utakmicu, a najavljeno je da će Daniel Subašić tom prilikom braniti za Hajduk. Po meni još jedna vrlo pozitivna stvar u cijeloj priči je ta što je Hajduk u svojoj slačionici dobio još jednog vrlo utjecajnog igrača, znači čovjeka koji je osvojio srebro u Rusiji, čija riječ sigurno ima težinu i koji je na kraju krajeva iz ljubavi potpisao slično kao ili Vaja i Krovinović za Hajduk, a ne iz interesa, jer ako ćemo biti realni, mogao je otići još uvijek braniti negdje u Kinu ili Arapske Emirate za vjerovatno 10 puta više novaca. I s te strane, da, realno je zaočekivati da će on još malo pridonijeti toj atmosferi koja je, vjerujemo, Hajduku poprilično dobra, pogotovo kad još cijelu priču prate i vrlo dobri rezultati ove sezone, ako zaboravimo naravno na Tobolac. I kad se sve zbroji, ja jednostavno ne vidim što bi ovdje bilo negativno, ne vidim koji je razlog da bi netko uopće kritizirao ovu odluku Hajdukove struke, jer stvarno bi bilo pomalo i ludo očekivati da, recimo, da se sad i Kalinić ozlijedi, da Toni Silić sa 17 godina dobije priliku u prvih 11 Hajduka, što ne kažem da on to ne bi dobro odradio, međutim, ne daj Bože da bi mu se dogodio neki kiks, dečko bi mogao potonuti, pogotovo kad se sjetimo koliko su emotivni sami navijači Hajduka, pokopali bi ga, brate, za tjedan dana, srozali bi ga mentalno da se ovaj ne bi oporavio 2 godine, tako da ja stvarno vjerujem da je ovo pun pogoda Hajduka. Jedina negativna stavka u svemu je što Subašić ima 36 godina i Hajduk na njemu neće apsolutno ništa zaraditi. Mislim, kažem negativna stavka, iako ako se sjetite ono što sam rekao i o marketinškoj strani cijele priče o prodaji dresova, opet diskutabilno je i to nazvati nekom negativnom stranom. I to bi bilo otprilike to, ekipa, vidjet ćemo kako će se razvijati ova priča sa Subašićem u Hajduku. Možda sam još zaboravio napomenuti da je prelazni rok u HNL-u odavno završio, što vjerujem i svi znate, ali pošto je Subašić bio slobodan igrač, imao je pravo potpisati za Hajduk. I kad pogledamo, recimo, sad kompletan kadar Hajduka, kad vidimo da je uprava uspjela zadržati Livaju, dovesti Krovinovića, vratiti Fosatija, dovesti Lovrenčića, pa nedavno i Nikolu Katića, Eleza i sad Subašića, oni koji prate kanal vjerovatno se sjećaju kad sam vam govorio još prije 9 mjeseci kada je Nikoličius stigao na Poljud da morate biti strpljivi, da morate dati čovjeku vremena, pogotovo jer smo vidjeli što je napravio u Gorici, da sve to polako sad sjeda na svoje i rekao sam da će biti potrebno još barem jedan, ako ne i dva prelazna roka da se situacija skroz iskristalizira. Recimo, po meni bi iz cijelog ovog kadra ja najprije izbacio Diamantakosa i doveo nekog jeftinijeg, a puno korisnijeg igrača. I ako Nikoličiusu bude išlo sve po njegovim planovima kako si on to zacrtao, vjerujem da ćemo tek na početku sljedeće sezone vidjeti potpunu sliku njegove vizije, to jest smatram da će se tada Hajduk puno ozbiljnije moći potući s ostalim klubovima za neki trofej, iako ne znači da se to ne može dogoditi već i ove sezone, ali ipak smatram da Hajduk ima malo prekratak kadar, prekratku klupu, što vidimo sad i sa krpanjem Čoline na desnom beku, kako se Lovrančić ozlijedio, i zato kažem, potrebno još malo vremena, a onda nadam se da ćemo napokon imati još zanimljiviji HNL nego što je to bio prošle pa i ove sezone. Ekipa, hvala što ste pogledali ovaj video, vaše mišljenje o dovođenju Subašića pišite mi u komentare i to bi bilo to. Uživajte mi u ostatku dana i lijep pozdrav svima. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nako ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Svi budite prijatelji!
Vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbijte diskoteku, razbijte hotel, Dinamo ja ćemo sve platiti. Diskoteku.